Šta da vam kažem, Raja, presudilo je, mora se otići ipak vježbat, rad nešto. Ne može ovako. Došao sam poslije puta, umoran, sam podvuo. Jeli smo nešto, ručali, vode se napili sve. I onda sjedim ovdje, kontam što da bez veze sjedim i jel, onako ko budala, jel, sam sa sobom. Kad mogu fino ko gospodin malo da odim, da istrčim se, da dođem se, ajmo malo. Kad god idem u ove hotele, pogotovo u ovim arapskim državama, kažem sebi, ponijeću da se okupam u ovom jednom finom bazenu i svaki put šort zaboravim, uvijek. A gledaj kako je ovo lijepo, da čovjek dođe malo da se viđe nikoga, prekrasna noć. Evo nas ovdje, došli smo da treniramo u ovoj teretani i ovdje smo sa generalnim direktorom banke u Libanonu. What is your name, brother? Mu'taz, M-O-U-T-A-Z. Mu'taz je direktor banke, generalni direktor banke u Libanonu koja ima 40 milijardi dolara vrijednosti i radi ovdje i došao ima 66 godina, 66 years old. Yeah. I došao je ovdje prije mene da trenira. Ja ovdje isto, brat, what is your name? Sheikh Hisham Maselfi. Sheikh znači Sharia isto, auditor for London Development Bank. Šerija znači isto savjetnik u banci, to isto, i ovdje je došao isto da trenira. So we all both came to do some gym exercise, mashallah. Excellent. Ajmo, idemo za trenirati. Otišli smo malo da treniramo i posao smo završili, sreli ljude i popričali, upoznali se. Dao mi čovjek neke ideja, ali eto, 66 godina ima čovjek, drži se dobro, trenira, vodi, šta će, mašallah. Svagano. Mora se raditi, nema druge, nema odmora dok traje obnova. Evo me, završio sam, ipak je vrijedilo bilo otići. Sat vremena, ništa mi ne bi bilo da sam ostao, sjedio bez da se izgubio. Ovako, baš se čovjek dobro osjeća. Sad samo treba se čuvati da ne pojedem nešto slatko. To je glavna fora sada. Salam alejkum.